Malo povoljnije proći će oni koji se odluče za skijališta u Bosni i Hercegovini. Znaju to dobro Dalmatinci koji su pohrlili na Kupres. Ondje je pao novi snijeg, staze su uređene, a kakav je ugođaj najbolje zna naš Miljenko Karačić. Novi snijeg razveselio je i Kuprešake i njihove goste. Prema tradiciji prvi tjedan u novoj godini privuče najviše gostiju iz Dalmacije. Splićani vole reći da se zimi češće sretnu na kupreškim skijalištima nego na rivi. Odlična, odlična atmosfera. Ljudi su gostoljubivi, evo, učimo se skijat u biti, snalazimo, samo tako kazat. Bili smo na stazi, staza je odlična, ima malo, je zaleđena na nekim dijelovima, ali je super. Velik broj Splićana na Kupres dolazi ujutro, a navečer se vraća kući jer od Splita do Kupresa je sat i pol vožnje. Kombiniran izlazak na rivu, navečer, a popodne sa na Kupresu. Super, kombiniran dvije klime. I druga turistička ponuda sve je bolja. Imamo 4 hotela, imamo 4-5 apartmanskih objekata, novo izgrađenih, dobro uređenih, a isto tako u privatnom smještaju. Kupres u ovom momentu može primiti negdje oko 4000 gostiju. Kapaciteti su dobro popunjeni, a prema najavama siječanj bi trebao biti hladniji i s još snijega. Sezona skijanja na Kupresu ove bi zime mogla potrajati.